kako je nevrijeme dva puta u Požeškoj kotlini povrtlarima uništilo dio uroda. Unatoč sve većim troškovima, cijene svojih proizvoda nisu znatno povećavale. Novu sezonu sadnje počinju u teškim uvjetima. Povrtlari na istoku Slavonije, nakon što im je nevrijeme uništilo plastenike, očekuju interventnu pomoć države kako bi što prije obnovili svoju proizvodnju. Mogu li na vrijeme prikupiti dokumentaciju potrebnu za mjere pomoći? I stanovnici Kraljevca na Sutli još saniraju štete iz srpnja kada su mnogim obiteljskim poljoprivrednim gospodarstvima oštećene staje i poljoprivredni objekti. Imaju li vlasnici pravo na nadoknadu štete? Kako se dubravski crveni luk u Međimurskoj Donjoj Dubravi poznat kao dobravski luk? Autohtona tradicijska sorta luka na isti ekološki način uzgaja već 100 godina, a nalazi se i na sortnoj listi Republike Hrvatske. Obitelj Letec u Moslavini odustala od mljekarstva i okrenula se kozarstvu. Europskim novcem izgradila mini siranu, a već niz godina uspješno uzgaja i jelena. Smokve na pjeskovitoj podravskoj zemlji u okolici Virovitice. Kako je obitelj Erhatić uz lubenice i dinje u Podravini odlučila podignuti plantažu smokava? Zaljubljenici u masline. Znanstvenik i informatičar izradili interaktivnu kartu maslina općine Preko. Digitalni maslinik otkriva detalje o pojedinoj maslini i vrijedan je alat za pomoć poljoprivrednicima. Ludbreška vina sve traženija. Čak 4 ludbreških vinara za kvalitetu svojih vina nedavno je nagrađeno na najvećem svjetskom ocjenjivanju vina Decanter u Londonu. Dobar vam dan, dobrodošli u Plodove zemlje, poštovani gledatelji. Šteta od elementarne nepogode još se zbraja na poljoprivrednim usjevima u Slavoniji i proizvođačima povrća u Požeškoj kotlini uništen je dio uroda. Čak 2 ove godine teško ih je pogodila elementarna nepogoda, pa sada novu sezonu sadnje počinju u teškim uvjetima, izmučeni gubicima. Unatoč sve većim troškovima, cijene svojih proizvoda, za razliku od mnogih u velikim gradovima i turističkim središtima Jadrana, nisu povećavali. Ovaj iskusan povrćar još utvrđuje štetu koju je olujno nevrijeme ostavilo na njegovim plastenicima. Uništeno ih je čak 14, a s njima i dio uroda sezonskih povrtnica, rajčice, paprike, tikvica. 12 je totalno, još 2 nam je onako načeto, početo je jednostavno uderati i eto tako. Sad trebamo to nastojati, ponovno vratiti u proizvodnju, vidjet ćemo kad ćemo. Jer to nije nimalo jednostavno, biljke bi mogle stradati. Momentalno nismo ništa obnavljali, isključivo zbog toga bojimo se šta, kako će biljke reagirati, ponovo da vratimo najlog na tu promjenu temperature i te stvari. Jednostavno smo se odlučili da momentalno sad ostane takva kako je do jeseni, pa ćemo ono na jesen kad se malo smanji temperature ponovo nauči najlone. Iako urod u plastenicima mlade agronomke Ivane izgleda odlično, znatno ga je manje. Svoje povrće uzgaja isključivo ekološki, pa je biološka zaštita u ovako teškoj godini samo još jedan uzaludan trošak. Ove godine smo imali puno problema, čak i 2 elementarne nepogode, klima se jako mijenja, bolesti napadaju, evo, baš mislim, plamenjača hara, bez obzira što se nalazi u plastenicima, a u vanjskoj proizvodnji da se ne priča. Kvaliteta je znatno onaka lošija nego što je inače treba biti, isključivo zbog tih vremenskih uvjeta, znači zima je takva kakva je bila, puno vlage piše, vlažnih dana, hladnih dana, kad se došli do opet ekstremnih temperatura, ta je jednostavno u sve napore i nastojanja, jednostavno mi to ne možemo nadomjestiti tu razliku u takvim vremenskim uvjetima. Počinje sadnja jesenskih povrtnica, špinata, luka, blitve. I to sve vlastitim rasadnim materijalom, kako bi zbog sve skupljeg repromaterijala barem malo uštedjeli, rezali troškove. Konstantno imamo taj problem da troškovi rastu, cijena proizvoda teško može pratiti troškove proizvodnje. Jednostavno ljudi nemaju novaca, sve raste, jedino plaće i mirovine ne rastu.
ali rad moramo nešto, tako da nadamo se svi najbolje. A za jesensku proizvodnju uskoro planiramo za jedno možda desetak dana krenuti u sadnje, daljnje sjetve i skroz do kraja godine. Sve je poskupilo, repromaterijal je poskupio i mi smo malo podigli cijene, ali imamo veliki problem. Bez obzira na elementarne nepogode, prinos je manji, ali jako je malo prodaja. Prodaja je premala jer je visoka cijena. Najviše umirovljenici dolaze na tržnicu, a te su mirovine zaista male i tako da smo, eto, ne znam, nemamo nekakva očekivanja prevelika da ćemo imati nekakav dobar prinos i zaradu. Ipak žilavi se Slavonci ne predaju lako. Za razliku od velikih gradova i turističkih središta gdje cijene divljaju, ovdje nije tako. Cijena sezonskih povrtnica i dalje je prihvatljiva. Mi smo i lane papriku prodavali po 10 kuna, a i sada je na vreće 10 kuna, tako da nije ništa skuplje. Nismo mi puno, imamo po klasama, imate i za 50 centi, za euro i po, za dva. Ima za sve kupce, ko ima novaca, ko će bolje, kvalitetnije, jer ima svakakve robe. Ima oštećene robe koja je iz polja i po 50 centi to si može, samo treba više malo posla da se očisti. Ovdašnji kupci uglavnom zadovoljni. Vrijeme je spremanja zimnice, pa je potražnja za domaćim povrtnicama na vrhuncu. Nije neka velika razlika između tržnice i supermarketa. Nama je važno da je domaće, da je lokalno i podržavamo domaću proizvodnju u svakom slučaju, a neka mala razlika u cijeni nije toliko nama važna. Pomoć je najavila i država, nije upitna, no kolika će biti još se ne zna. Na terenu se još procjenjuje šteta od elementarne nepogode, koja je najteže pogodila one u tvornici pod vedrim nebom, poljoprivrednike. U nezapamćenom olujnom nevremenu, koje je prošloga mjeseca u dva navrata poharalo i istok Slavonije, velike materijalne štete pretrpjeli su proizvođači povrća u plastenicima. Sve ono što su povrtlari ulagali godinama nestalo je u samo pola sata. Plastenik do plastenika srušeni su im poput kula od karata i zato ove godine mnogi neće imati ni rajčice ni paprike. Očajni povrtlari sada očekuju interventnu pomoć države kako bi što prije obnovili svoju proizvodnju i do proljeća barem pola svojih objekata uspjeli ponovno podignuti. Plastenici na imanju Tihomira Sotinca iz otoka sravnjeni su sa zemljom. Olujni vjetar u samo pola sata uništio mu je sve što je, kaže, godinama stvarao. Poderane su mu folije, polomljene željezne cijevi. Njegovo imanje sada je pustoš. Kao što vidite i sami, ovo je tu groblje, jedno željeza i plastike, od rajčice nema ništa. Ne znam kako da opišem kako izgleda, kažem, vidite i sami, ovo je katastrofa. Računali smo nekakvu proizvodnju od 80 do 100 tona ove godine. Vjerujte, nismo uspjeli ubrati ni sebi kući za salatu. U nevremenu kakvo Slavonija ne pamti i plastenici Mirka Boškovića iz Cerne srušili su se poput kule od karata. Udari vjetra bili su prejaki i na svim plastenicima uništena je cijela konstrukcija. Imamo 10 plastenika na ovoj lokaciji, svi su plastenici, znači vidite sami da su u šteti po meni 100%, jer su mi ljudi bili koji rade taj dio koji su mi ovo radili, oni su rekli da je ovo šteta 100%. A imamo, znači, ovdje imamo 3 plastenika paradajza i 6 plastenika paprike. Koji sad kaže nezaštićeni sad, trunu na vlažnome tlu i napale su ih bolesti i razni insekti. I što najveći problem, mi više ne možemo ni odraditi ni zaštitu. Ovo su plastenici gdje smo stavljali, znači, biološku zaštitu i nismo imali potrebe za nikakvim zaštitama po pitanju kemije, jel? Međutim, sad je to problem, ne vidite sami da ne možete uopće ući ni u njih. Imate špage i ti su plastenici klekli, tako da mi više ne možemo raditi ovdje ništa. Povrtlari sada očekuju hitnu i interventnu pomoć države kako bi što prije obnovili svoju proizvodnju i do proljeća barem polovicu svojih objekata podignuli na noge. Pa gledajte, mjera 5, 2, 1, to je dobra mjera, ali na tu mjeru mi ne možemo. Nema šanse da stignemo da izađemo. Jer nas čeka, znači, kompletno cijela projektna dokumentacija,
građevinska dozvola, ako se bude morala raditi, to je najmanje 6 mjeseci. Zato evo, ja apeliram na Ministarstvo poljoprivrede da dođu do nekih, ajmo reći, nekih mjera, da donesu neke mjere, ajmo reći, prividno da se ti ljudi nekako pomognu, jer mi ako ove godine ne budemo imali proizvodnju za nagodinu, znači mi, nas nema. Fond koji su odobrili za tu mjeru je vrlo mali. Mnogi poljoprivrednici misle da neće dobiti ništa, a mi moramo uzeti konzultante, moramo pripremiti papire kao da idemo u novi projekt, a zapravo to je rekonstrukcija starog. Štete u plasteničkoj proizvodnji su, kažu, enormne i nema proizvođača koji nije ovih dana zavapio za pomoći države. No sredstvima fonda za mjeru 521 trebalo bi, poručuju, dodati još nekoliko nula kako bi se obnovilo sve što je srušeno. Mislim da novaca neće biti dovoljno, nego mi novce moramo dobiti od države kako bi mogli financirati sebe iduću godinu u kojoj neće biti proizvodnje. Jer kako smo čuli, novi objekti neće biti postavljeni do kraja sljedeće godine. Što znači da nam propada jedna proizvodna godina. Prije nekoliko godina 15-ak povrtlara iz njihovog kraja okupilo se u zadruzi kako bi se lakše probili na vanjsko tržište te zajednički aplicirali svoje projekte na fondove Europske unije. Zajednički će se, kažu, sada boriti za naknadu štete. Najbitnije je sad da se što prije sanira ova šteta, da bi mogli proizvođači krenuti u što raniju proizvodnju, da ne izgube taj ciklus financijski, jer ako ne prodaju sad robu, neće imati novaca za dalje, krediti, ovo, ono, sve čeka, znači sve se mora platiti, a proizvodnje nema. Znači, bitno je što prije intervenirati da bi se što prije počelo proizvoditi. Znači, mi ne tražimo ništa, nikakve, ne znam, nešta da dobijemo, nego tražimo samo za nastavak proizvodnje. Jer od toga živimo. Već smo u problemu, znači cijela Slavonija je klekla. Znači cijela Slavonija na koljenu i sad mi moramo gledati kako ćemo izvući iz svih tih negativnog konteksta, da vidimo šta znači statika plastenika, da vidimo kako ćemo sad raditi te plastenike i da se ne desi, ako se desilo ovo, da nam se to ne desi za 2 godine ponovo. Evo, to je jako, to je za mene, znači moramo poštivati struku i zakon, odnosno struku koja građevinsku, koja će donijeti odluku na nivou, znači države Hrvatske, a ne da nam se desi za 2 godine da nam dođe vjetar 80 ili 100 km i mi imamo iste probleme, a bio je 205. Izmjeren znači na brdu Gradišku. Znači to je ta silina. E sad, da li mi to možemo ili ne možemo, opet je pitanje, znači da ne bacamo novca. Ako će se ovo desiti ponovo za 2 godine, onda bolje ovaj postojećno raditi. Osim sanacije plastenika, tražiće, poručuju da im se prizna jedan dio izgubljenog uroda kako bi mogli na proljeće krenuti s ponovnom proizvodnjom, jer povrtlari ne pamte ovakve štete i sada, kažu, trebaju pomoć države kako ne bi svi redom odustajali od proizvodnje. I stanovnici Kraljevca na Sutli još saniraju štete iz srpnja. Nakon 2 tuče i 1 olujnog nevremena oštećeno je 70 kuća i gospodarskih zgrada. Vlada je osigurala novac za stambene objekte, no u maloj poljoprivrednoj općini pitaju se što je sa stajama te spremištima za hranu i strojeve. Mnoge vlasnike malih obiteljskih gospodarstava zanima mogu li računati na pomoć države. U Ministarstvu poljoprivrede raspitali smo se kakvi su programi pripremljeni za pomoć poljoprivrednicima. U Kraljevcu na Sutli prošlog je mjeseca 2 puta pala tuča, a 17. srpnja orkanski je vjetar dizao krovove i rušio stabla. Štete još uvijek nisu sanirane. Obitelji Horvat oštećene su sve gospodarske zgrade i kuća. U roku 5 minuta raskrilo nam je sve zgrade na dvorištu, uključujući i kuću. I vi ste sami stradali, fizički ste bili ugroženi? Pa fizički sam stradala jer sam zatvarala prozor radi propuha jer je otkrilo krov. I prozor se razbio od salonitke ploče, iz donjih štala su doletile ploče, ravno kroz prozor unutra, tako da me malo sam išla na šivanje s rukom i tako. Za popravak krovišta kuće potrebno im je 20.000 eura. Sijeno na tavanu staje, zasad je zaštićeno najlonom. Kukuru smo 2 puta sijali, i prvi put nam je zabila kiša, uzela je kiša, morali smo opet sve, novo sijene opet kupovati, sve novo.
Onda je tuča, sad je opet u ostatku malo. Sjeno smo kasno kosili jer je kiša padala non stop. Ova godina baš nije nešto. Obitelj Strunjak također ima velike štete od vjetra. Krov kuće su popravili, a sad čekaju majstore za staju. Gospodarski objekti su stradali, ne samo toliko koliko je gospodarski objekat. Ajde, kad promijenimo crijep, imat ćemo novi crijep, nego meni problem je sjeno i to kaj imam gore, ne, imam sjeno, imam ječam, imam tak i sad to smo mi provizorno pokrili toliko da baš ona mirna kiša ne uništi, ali ne znam, ali dođe veće nevrijeme i će opet problem. Kako bi se diljem Hrvatske sanirale štete od nevremena u srpnju, vlada je odobrila 20 milijuna eura za 8 županija. Krapinsko-zagorskoj županiji malo više od 161 tisuću eura. Procedura će biti slična onoj za pomoć poljoprivrednicima prošle godine, kad su prve isplate bile u studenom. No naknada štete od orkanskog vjetra odnosi se samo na stambene objekte. 46 kuća je raskrilo i 26 gospodarskih zgrada. Naravno, obiteljske kuće su prioritet, ljudi tamo žive. Ali trebamo razumjeti da je ovo ruralni dio, ovdje se od uvijek ljudi najviše bave poljoprivredom, mi imamo najveći broj OPG-a u Krapinsko-zagorskoj županiji i najveći broj stoke. A i kod obitelji Kolar najviše je stradao gospodarski objekt. Uzgajaju svinje, kod svake kiše prokišnjava krov, majstora ni za lijek. Oni nemaju pravo na pomoć iz spomenutog programa. Nisam uopće na to razmišljala da bi se neko sjetio da bi nam dao, jer imam iskustvo, imamo kad god je bila tuča i sve to je bilo toliko mizerno da nije vrijedno razgovora. Svi jako dobro pamte katastrofalnu tuču 2011. Tada su stradale sve poljoprivredne kulture u Kraljevcu na Sutli, a odštete koje su isplaćene bile su simbolične. Mi smo dobili 136 kuna. 136. Tako je, koje mi je dan danas žao što sam uzela na općini ih. A stuklo nam je sve, nismo imali ništa. Ovi poljoprivrednici nemaju dobro iskustvo s isplatom odšteta. Da iskreno da vam velim, ne očekujem ništa. Eto. Prošle godine su se isplaćivale štete od suša, jeste uspjeli nadoknaditi ništa? Ne, ne znam, nismo ništa dobili. Ne znam, čul sam da je nešto bilo kao neke 200 kuna na poticaju. Ministarstvo poljoprivrede u programu potpore proizvođačima za ublažavanje posljedica prirodnih nepogoda ove godine na raspolaganju ima 10 milijuna eura. Kako bi dobio potporu, poljoprivrednik mora imati najmanje 30% štete na poljoprivrednoj kulturi. Još je nekoliko natječaja za potpore. Konkretno poljoprivrednici iz Kraljevca na Sutli mogli bi se javiti na natječaj mjere ruralnog razvoja. Radi se o mjeri 5, podmjeri 5.2, tipa operacije 5.2.1, obnova poljoprivrednog zemljišta i proizvodnih potencijala i tu su prihvatljivi troškovi uz usjeve koji su oštećeni, također i gospodarske zgrade, staklenici, plastenici i slični proizvodni resursi. Tu je osigurano 2 milijuna eura, natječaj je već otvoren u srpnju i aktivan je. Uz to postoje i natječaj za obnovu poljoprivrednog potencijala, te su financiranje osiguranja. Njihova ukupna vrijednost je 5 milijuna eura. Od prošle godine postoji praksa da se zbog elementarnih nepogoda osiguravaju dodatna sredstva u proračunu, kažu u ministarstvu, pa pozivaju poljoprivrednike da se jave na dostupne natječaje. Službeni naziv mu je Dubravski crveni luk, a u Međimurskoj Donjoj Dubravi Dobravski ljuk. Autohtona sorta luka na isti se način uzgaja 100 godina i nalazi se na sortnoj listi Republike Hrvatske. Zahvaljujući malim obiteljsko-poljoprivrednim gospodarstvima, nema straha za njegovu proizvodnju. Na ekološki prihvatljiv, tradicionalan način uzgaja se diljem Međimurja. No suša pa dugo kišno razdoblje utjecali su na ovogodišnju proizvodnju. Ove plodove nećete naći na velikim poljoprivrednim površinama, već u malim međimurskim vrtovima. Na Dubravski crveni luk ili po domaći Dobravski ljuk itekako su ponosni u Donjoj Dubravi. Njegovo sjeme i vještina uzgoja vrijedno je nasljeđe Nade Lisjak. Prakticiramo uzgoj ovaj domaćeg našeg Dobravskog ljuka, koji se na ovim područjima u donjem dijelu Međimurja uzgaja čak i više od 150 godina.
Tako da sami proizvodimo sjeme, uzgajamo na starinski način, znači rekli bi više ekološko. Znači mi uopće ne koristimo nikakva umjetna gnojiva, ne tretiramo ga s nikim, znači to je najviše se radi ručni rad, ne sijemo ga, ne sadimo ga na velikim površinama i zbog toga je on 30 do 40% valjda ima više ovoga vitalnosti i energije nego ovaj konvencionalni luk koji se i tretira i prska i umjetno se prihranjuje. Tako da evo, čuvamo ga na suhom, tamnom mjestu, skladištimo ga na tavanima. Zbog tradicionalnog uzgoja, ekološki i ručno, uglavnom je riječ o malim količinama kojima ne mogu udovoljiti potrebama tržišta. No, na cijeni je kvaliteta proizvoda. Mi smo ga uzgajali više za sebe na manjim površinama, pa tako uvijek se višak nekaj proda. Evo sad smo dobivamo malo potporu od općine Donja Dubrava koji kao potiču te nas proizvođače, kaj što više uzgajamo tu zaštićenu sortu. A zarada sad ne mre biti ne znam koliko velika jer se to radi na malim površinama. Potporama se nastoji povećati proizvodnja i potaknuti što više poljoprivrednika da očuvaju tradiciju. Naime, sjeme ovog luka nalazi se na hrvatskoj sortnoj listi te u katalogu sorti Europske unije. Potpore za uzgoj koristi Katarina Mikulin. Svekrva se s time bavila, ali ja sam se zaposlila, onda sam njoj pomagala. I sad dok sam završila penziju došla, sam se počela bolesoma to tak baviti, doma sam i tak se bavim s ljukom. Specifičan je zbog svojeg intenzivnog mirisa, aromatičnog okusa i bijele boje s ljubičastom pokožicom. Proces uzgoja je dugotrajan i sve se radi ručno, pa ga uzgaja tek nekolicina entuzijasta. U Ivanovcu ga uzgaja i Slavica Šegović. Na 4 hektra zemlje bavi se ekološkom proizvodnjom i drugih starih sorti, a cilj je sačuvati ih od nestajanja. Svaku lučicu u zemlju stavlja ručno. Njegov uzgoj traje negdje oko 3 godine od samog sjemena. Jedne godine posadimo luk da bi dobili te godine sjeme. To sjeme iduće godine sijamo evo da bi dobili tu lučicu, a iz lučice onda treću godinu dobijemo taj luk. Evo, ovo je konzumni i onda normalno radi se selekcija tog luka koje ponovno ide u zemlju. Zadovoljna je ovogodišnjim urodom, no još jedna vremenski prevrtljiva i za poljoprivredu itekako izazovna godina učinila je svoje, kažu proizvođači iz Donje Dubrave. Iako dobro podnosi bolesti i pogodan je za ekološki uzgoj, puno vlage utjecalo je na ovogodišnji proizvod. Lošije je bilo ove godine. Bila je kiša, od Uskrsa je skroz bil dešć, ne? Onda je pok sonce, i ona se zemlja tak vtrdela, koji smo niti kopati ne mogli, a tak je bilo trdo. I pok, furt mokro. To smeta, a ljuk inače ne voli kišu. Poljoprivreda je na otvorenom nebu, tako da ova godina nije baš povoljna bila za proizvodnju luka, pošto je palo previše, je bilo mokro i previše ovoga kiše padalo. Jednostavno on ne voli tako mokro vrijeme i pojavile su se tu i ovoga bolesti plemenjača koja je najkritičnija za uzgoj luka zbog previše vlage pa onda naglo previše sunca. Tako da smo probali štititi s nekim biljnim preparatima, mislim sa mlijekom smo prskali, soda bikarbona. Značajnu ulogu u popularizaciji dobravskog ljuka ima i manifestacija koja se održava krajem kolovoza svake godine već 16 godina. Okuplja ekološke proizvođače luka te ostalih ekološki uzgojenih proizvoda. Podršku im pruža i društvo Duga za biodinamičko gospodarenje. Djelatnost biodinamičkog društva Duga je i organiziranje manifestacije, tako da imamo dvije jače manifestacije koje su u našoj organizaciji, to je razmjena sjemena, a jedna od isto većih manifestacija su dani ljuka u Donjoj Dubravi. Samo u Donjoj Dubravi ima 13 uzgajivača. Ono što je zajedničko svima jest izazov kako pomiriti ekološki uzgoj i stanje na tržištu. Proces uzgoja je dugotrajan, nema pomoći strojeva, obitelji su sve manje, sve teže dolaze i do radnika. No, ne odustaju, čuveni dobravski ljuk, kažu, sačuvat će pod svaku cijenu.
Narednih dana očekuje nas prava ljetna žega, posebice izražena sredinom tjedna. U kontinentalnim predjelima toplinski val će biti manje intenzivan, ali ipak dovoljan za bijeg u hladovinu, jer se najviše dnevne vrijednosti očekuju i do 36. Jutra će također biti topla. Uzduž Jadrana neće manjkati toplih, a na krajnjem jugu i vrlo toplih noći, dok će dnevne vrijednosti dosezati i do 38 celzijevih stupnjeva, ponegdje moguće i više. U takvim okolnostima domaćim životinjama potrebno je osigurati dovoljne količine svježe vode i dodatnu količinu hrane, kao i zasjenu, kako bi lakše podnijele toplinski stres. Kako je značajnije oborine diljem zemlje bilo prije desetak dana, a u narednom razdoblju očekuje se većinom suho vrijeme, uz moguće manje lokalne nestabilnosti od sredine tjedna, navodnjavanje poljoprivrednih površina će biti nužno za očuvanje uroda. Na krajnjem istoku suša vlada gotovo cijeli mjesec, što se zasigurno nepovoljno odražava na naljevanje zrna u kukuruzu i potencijalno može dodatno smanjiti prinose, koji su ionako već načeti od razorna djelovanja prijašnjih oluja. Druga polovina kolovoza i prva polovina rujna idealno je vrijeme za vađenje krumpira, međutim brzo će početi propadati ako je tlo pretoplo. Budući da se tijekom narednog tjedna srednje dnevne temperature tla očekuju u nizinama oko 29, u gorju oko 23, te uzduž Jadrana oko 33 celzijevih stupnjeva, s vađenjem krumpira treba pričekati da se tlo ohladi. Dakle, s obzirom na najavljene vrućine, sve radove na otvorenom najbolje je planirati u ranim jutarnjim i kasnim večernjim satima, kako bi se izbjeglo dugotrajno izlaganje vrlo visokom UV indeksu. Mnogi su u Hrvatskoj zbog neisplativosti, nažalost, odustali od uzgoja mliječnih krava. Tako je obitelj Letec u Čazmanskome kraju dignula ruke od krava i počela uzgoj koza. Europski su im fondovi omogućili da odu korak dalje, pa su lani izgradili mini siranu i sada sve mlijeko prerađuju vlastite proizvode. No to nije sve. Dok se kozim sirevima tek probijaju na tržište, godinama su već uspješni u uzgoju jelena. Prije dva desetljeća počeli su okrupnjavati zemljište, pa kad su povezali 200 hektara ovog moslavačkog prostranstva, 2011. uvezli su prve košute i jelene iz Poljske. Danas obitelj Letec u Donjem Dragancu uzgaja između 150 i 200 jelena. Potražnja je dosta velika, kupuju se i što za meso i jedan dio ode u hrvatska lovišta, van čak izvoz i tako. Pa uzgoj jelena nije toliko zahtjevan, da, mi smo formirali naše imanje ovoga 200 hektara da je sve ograđeno s vanjske strane i onda smo unutra napravili ovoga pregonske pašnjake od 4 hektara do 11 hektara veličine i tu onda imamo sortiranje košuta, jelena, podmladak, jedna godina, dvije godine, telce odbijamo kad krene parenje. Budući da su pašnjaci veliki, a i ovčarstvo isplativo, odnedavno je na njima i 50 ovaca. Do prije 7 godina uzgajali su i krave, no zbog neisplativosti su ih rasprodali i prije 4 godine kupili koze. I nisu požalili. 150 je grla, od toga trenutačno 80 u laktaciji. Bilo je razmišljanje šta ćemo nakon krava koje smo prodali 2016. Šta ćemo uzeti od životinja. Bilo je razmišljanje oko ovaca, oko koza. Evo, završili smo na kozama. Počeli ovoga sa mužnjom 2019. pa smo nešto radili sa otkupljivačima, znači većima pa manjima sirarima i napravili smo prošle godine svoju siranu gdje smo ovoga sve svoje mlijeko sad prerađujemo na vlastitom gospodarstvu. Uz vlasnika još je četvero zaposlenih na ranču. Jedna je od njih i Ana, koja je u godinu i pol prošla sve poslove. Došla sam kao ispomoć, u pripomoć Igoru, gazdi, i ostala sam raditi, ne. Kako to na farmu koze? Pa ne razmišljajući, jednostavno nisam uopće gledala šta je, trebao mi je posao i kako sam krenula, svidjelo mi se i tak sam ostala ovdje raditi. Učili ste iz početka? Tako je, krenula sam od mužnje, radit sa kozama, čak dok su se jarile, sad sam već u sirani i jako mi se sviđa, znači posao. Mužnja se obavlja u modernom, automatiziranom izmuzištu. Prosjek proizvodnje mlijeka po kozi je oko 3 litre na dan.
Naše mlijeko odmah ovoga ide na, po inox cijevima do laktofriza gdje se hladi odmah na temperaturu od 4 stupnja. I onda tamo skupljamo jedno 3-4 mužnje ovoga u 2-3 dana ovoga da se skupi mlijeka, količina mlijeka za preradu. I onda se opet u laktofrizu prevaža u siranu. U mini siranu koja je proradila prošlog ljeta, Leteci su uložili 3 milijuna kuna. Od toga je 50% iz Europskog poljoprivrednog fonda. U njoj se može preraditi 800 litara mlijeka dnevno. Gledamo da nam uvijek sirevi i roba bude svježeg, da ne stoji dugo u hladnjači, da rok trajanja ne bude prevelik i tako uvijek da gledamo. A sav višak mlijeka stavljamo u polutvrde i tvrde, polutvrde sireve koji sazrijevaju od 2-3 mjeseca do 5-6 mjeseci. Igorovu viziju prepoznao je ovaj majstor sirar, Beograđanin sa zagrebačkom adresom koji se 15 godina usavršavao u Danskoj i Švicarskoj. Od otvaranja sirane u Donjem Dragancu voditelj je proizvodnje. Posle Beograda i Danske, 14 godina u Švicarskoj, skupljanje znanja o svim sirevima i na kraju eto, preko ljubavi opet se vratim na Balkan, iako sam grebao i rukama i nogama da pobjegnem iz Balkana. Tako da, evo, u Čazma već godinu dana, težak početak, ali sad je sve bolje i bolje. Ispituju bilo tržišta i tako prilagođavaju proizvodnju. Trenutačno na policama dozrijeva oko 2 tone tvrdog sira. No namjeravaju proizvoditi i nove aromatične sireve. Trenutni program je brzi program, jogurt kefir, koze sirutka, imamo škripavac, mladi kozi i naravno onda idemo kao ove malo elitnije sireve, znači idemo jedan tvrdi u tipu pecorino romano, onda imamo 2-3 francuska, ali treba napraviti edukaciju tržišta, ljudi nisu navikli na te jače i smrdljive sireve, ali kako se razvija vinska scena, mislim da tako ima mjesta na tržištu za te malo nove sireve i tu je moja kreativnost će doći valjda do izražaja. Pa kupci su koji su to već konzumirali i mi smo sad pojavili novi na tržištu, znači nama treba još jedno 2, 3, 4 godine da nas ljudi prepoznaju do kraja, ali vel, mi smo zadovoljni jer ko je god probao naše proizvode, vidimo da nam proizvodnja raste i potražnja da nam je povećava se iz mjeseca u mjesec. Trgovine sa zdravom hranom u Zagrebu i Rijeci njihovi su otkupljivači. No u sklopu sirane je prodavaonica i kušaonica sira u kojoj tek očekuju veći broj posjetitelja u suradnji s Čazmanskom turističkom zajednicom. A sada vas vodimo na plantažu smokava, ali ne negdje u Istri, Dalmaciji ili priobalju, već u Podravini. Sve ekstremniji vremenski uvjeti poljoprivrednike tjeraju na prilagodbu, pa je sve više poljoprivrednika na kontinentu koji se odlučuju za sadnju tipično mediteranskih kultura. Tako na pjeskovitoj podravskoj zemlji u okolici Virovitice, obitelj Erhatić uz lubenice i dinje sve intenzivnije uzgaja smokve. Sve što uberu prodaju na bjelovarskoj tržnici. Kad je prije 8 godina Tomo Erhatić posadio prvu smokvu, bilo je to supruzi za ljubav, u spomen na dane ljetovanja na Jadranu. No nije ni slutio da će ih to voće što se uzgajalo još prije pšenice i ječma tako obilato darivati. Ma niti u peti, kao bi se reklo po domaće, to smo posadili tu sadnicu voćke smokve, odnosno jedino iz toga brat mi ide svaku godinu zimovanje u Francusku. I on meni veli, ali hoćeš ti veli da ti ja donesem jednu smoku, zna da je suprugi moji da su smokve fenomenalne. Ma reka, aj donesi za probu da jednu dene, pa kaj bude, bude. Njezin je brat nabavio i drugu, a zatim se Tomo počeo zabavljati s presadnicama. Iskustvo s uzgojem povrća otvorilo mu je vidike. U smokovama moram reći da sam eksperimentiran sam, ono, sa svoje glave, kaj bi bilo dobro svim tam i dajem određena sredstva kroz sistem kap na kap. Kaj se tiče same zaštite, ja nijem put ne prskam smokvu. One mu ljubav vraćaju. Čak i po dve teraju, a inače je sve po jedna. To je rezultat hranidbe. Zato posljednjih 5 godina razvija nasad koji postaje sve veća pomoć u kriznim vremenima.
Ovo proljeće Olujni im je vjetar odnio 5 plastenika, pa su prelomili. Neće više ulagati u najlon, već u druge kulture. Mi imamo jednu parolu, čovjek snuje, Bog određuje. To je naš životni moto i znači nigda ne je onak kak si mi zamislimo i zacrtamo, nego navijek morate imati Joker zove. To je to. To će biti smokva. A to bude smokva ove godine. Da kako nije ni smokva u ovakvoj godini isprva obećavala. Prvi je urod bio tek za želju, no drugi već pomalo kreće u prodaju. Ispod 100 kila na dan ne bude sigurno. Ali to je kroz neki 2 tjedna i onda do prvoga mraza, jer stvarno se je produžilo vrijeme sazrevanja i moramo biti strpljivi i čekati. A strpljenju ih uče desetljeća u povrtlarstvu. Zato su se okrenuli cjelogodišnjoj proizvodnji luka, a plastenički uzgoj rezervirali su samo za presadnice. Uz to ne odustaju od dinje i lubenica, čiju su proizvodnju s lanjskih 7000 sadnica ove godine udvostručili. Jest da je veliki posao i sve je to obaveza. Mora se biti svaki dan i do polne i posle podne na polju, jer mora se davati i zalijevanja i prihrana i pratiti se određena zaštita. I sve ove godine je stvarno, kad se tiče proizvodnje, jako, jako teško. Puno je bilo kiše, pa sunce, pa kiše, to idu bolesti određene i tako da jako velik trud se mora uložiti da bi se spasila proizvodnja. No sa smokvama je drukčije. Nasad nije prezahtjevan, pa sinovima ne planira ostaviti samo sadašnjih 135. Jer to danas, utra, budućnost, pošto se sve menja, klima se sva menja, sve toplije kod nas, znači vidimo da sve više uspijeva i onda idemo na, sad koliko bude zišlo, ne znamo, iskreno koliko bude, ali oko između 400 i 500 bi trebalo sve skupa biti. Ali to bude kroz 2-3 godine, ja sam nemam toliko si rasada proizvesti. Već su i kupce pomalo naviknuli na podravsko-mediteranske plodove, pa i u plasmanu ne vide problem. Za sad predajemo sve na bjelovarskoj tržnici i jedan dio na kućnom pragu, jer dosta su žena skužile da treba i to iskoristiti za pekmeze, pošto su ostalo voće dosta, dosta podbacilo i dajemo super cenu za smokvu s obzirom na Dalmaciju. Naša smokva je 2 eura za kilogram. Ako bude zainteresiranosti s obzirom na veliki urod ove godine, budemo još i smanjili cenu da se moraju žene opskrbiti za zimnicu. Zato im je potrebno još malo vrućih ljetnih dana i toplih noći, a volju i vrijedne ruke već odavno imaju. Jedan je znanstvenik, drugi informatičar, a obojica su zaljubljenici u masline. Zajedno su napravili interaktivnu kartu maslina u općini Preko na Ugljanu. Karta prikazuje lokaciju, sliku i detalje o pojedinoj maslini, a s vremenom će se nadograditi i unaprijediti. Vrijedan je to alat za poljoprivrednike koji može olakšati i pojednostaviti uzgoj masline. Strast. Riječ je to koja najbolje opisuje priču koja slijedi. Ja sam od malena u masliniku i bježao sam iz škole da bi bio u maslinama. Šime je danas sveučilišni profesor, a u njegovom su znanstvenom fokusu upravo masline. Obiteljski maslinik star je 400 godina, u njemu je 100 stabala masline. Orkula i drobnica dominantne su sorte, no samonikle masline posebna su inspiracija. Samonikla maslina, to je maslina koja je iznikla iz koštice ili kulturne ili pripitomljene masline, može i samoniklih, i ona u pravilu nosi gene, divlje gene koji zapravo daju sitan plod. Tek jedna od 100 samoniklih maslina imat će krupni plod i biti otporna na nametnike i ekstremne vremenske prilike poput suše. Ovo je isto jedna samonikla maslina koja je izuzetno osjetljiva na sušu i vi vidite da su tu propali gotovo svi sad plodovi, a i ovi koji su ostali su skroz pri kraju i oni će otpasti. Za razliku od nje, tu imamo jednu samoniklu maslinu, nekoliko kilometara dalje je to matično stablo koje je jako dobro očuvala svoje plodove. Maslinari godinama prate samonikle masline da bi spoznali koja je od njih ona jedna od 100. Dugotrajan je to proces koji zahtjeva dosta strpljenja, ali i maslinarskog znanja. U znanosti postoje
druge preciznije metode kojima se to utvrđuje mjerenjem klorofila, fotosinteze i svega dalje, ali to je onda znanstveni pristup, ovo je jedan dugotrajni pristup iz kojeg su se i razvile brojne sorte koje danas nalazimo na otoku Ugljanu. Pretpostavlja se da je samoniklih maslina samo na otoku Ugljanu više od 1000. Najveći problem bio je locirati ih i smjestiti u prostor. Zamisao koja se u glavi ovog mladog profesora vrtjela 3 godine, uspjela se realizirati nakon slučajnog susreta s informatičarom Ivanom, interaktivna karta maslina. Ja sam brzo našao rješenje, zajedno smo to napravili, ovaj pilot projekt. Znači, ovo je neki kostur kako može izgledati interaktivna mapa sa puno više mogućnosti. I evo nas opet na riječi s početka priče. Strast. Ivan živi u Zagrebu i bavi se digitalnim marketingom. Odnedavno njegova obitelj ima masliniku Istri, kamo redovito odlazi jednom tjedno. Moje strasti prema maslinarstvu, obožavam to, radim sam sve što treba, tako da imam i praktično iskustvo. Uočio je Ivan kako kvalitetna, nagrađivana ulja ne prati odgovarajući marketing. Primjerice, rijetko koji maslinar ima internetsku stranicu. Krenuo sam sa otvaranjem stranice i razradom koncepta da za maslinare u Hrvatskoj koji većinom ni nemaju svoju web stranicu kako bi trebala izgledati, nemaju web shopove, ne daju se u marketing koliko bi trebali s obzirom kakve proizvode imaju. Imamo stvarno vrhunske proizvode i osvajamo nagrade diljem svijeta. Brze i dostupne informacije danas su prioritet. Cilj te karte je zapravo da lociramo sve one koji smo ih našli i stvorimo jednu podlogu za daljnja istraživanja. Znači, daljnja istraživanja sigurno moraju obuhvatiti genetsku analizu i ostalo. Ali prvo treba proći terenski rad koji sigurno ne može biti 1 godina ili 3 mjeseci. Treba proći više nekoliko godina. Ovaj kreativni dvojac ne kani stati. Planiraju proširiti projekt. Gledamo kako možemo proširiti ovu mapu i napraviti nešto puno naprednije, nešto što bi se koristilo u više svrha, ne samo u ovoj maslinarskoj niši. Turistička karta cijelog otoka, na primjer, gdje turistka dođe, ima isplanirane ture od ovih znamenitosti, pa povijesti, maslinarstva, do restorana, lokala, sve na jednoj mapi isto se može napraviti. Tako da širok je raspon mogućnosti što se sve može napraviti. U lokalnoj turističkoj zajednici već su prepoznali dobru priliku. Želimo približiti gostima u predsezoni i podsezoni sa ovaj prostor gdje se opet prožimaju i ovi naši svi maslinici i na neki način je naše ulje otoka Ugljana, odnosno uzgoj maslina, poznat još od liburnskih vremena. I ponuditi im primjerice domaću spizu uz vrhunska ulja na nekoliko stotina metara nadmorske visine u predjelu Noršin u Preku. Interaktivna karta dakle ima višestruku korist za maslinare, ali i za sve one koji s prirodom i od prirode žive. Za kraj vas vodimo u Ludbreške vinograde koje zbog 15 metara visokog kipa Svetog Vinka, ujedno i najvećeg kipa toga sveca na svijetu, svake godine posjećuje sve više turista. I tamošnji vinogradari ulažu mnogo truda kako bi unatoč velikoj količini kiše očuvali zdravlje vinove loze i urod grožđa. A čak 4 ludbreških vinara za kvalitetu svojih vina nedavno je nagrađeno na najvećem svjetskom ocjenjivanju vina Decanter u Londonu. Ludbreška vina su tako postala još traženija, no hoće li vinogradari zdravlje grožđa uspjeti sačuvati do početka berbe, još je uvijek neizvjesno. Ovaj 15 metara visok kip Svetoga Vinka već 12 godina pazi na vinograde u okolici Ludbrega. Jedan od njih je i ovaj obitelji Zvonka Kirića. Nalazi se uz vinsku cestu, a loza i grožđe prilično su zdravi. No nedavne kiše ozbiljno su mu ugrozile ovogodišnji urod. Kao što se vidi, dobro da se drži vinograd. No međutim, malo nas je ova zadnja tuča, nije bila jaka, bila je mala sitna gusta, ona je malo oštetila grozdove, ali sve je to dobro, znači napravili smo dobru zaštitu i suše se bobice koje su stradale, tako da neće biti gniloće.
Više od polovice vinograda mu je pod graševinom, a ostatak čine bijeli pino, bijeli muškat, šardonej i moslavac. Ako još izdržimo mjesec dana dobrog vremena, je sad bi trebalo samo dobro vrijeme, ja mislim da bi bilo jako dobro vino, s obzirom na to da će biti ono kako vele naši ljudi, bit će dosta lite, znači bit će dosta vina. A da proizvodi kvalitetno vino, dokaz je brončana nagrada koju je na dekanteru u Londonu dobio za svoj kuve. I to u konkurenciji više od 18.000 vina iz 56 država. I dobili smo broncu za kuve pod imenom Poštenjak. Znači, Poštenjak je dobilo tu našega kraja pod nas po kojoj seriji Dude koje jele, pa smo onda napravili taj kuve gdje je 70% graševine, 20% šardonija i 10% pinova. Na ovogodišnje ocjenjivanje u London nekoliko svojih vina poslao je vlasnik vinarije Demar Mario Funtek i nije pogrešio. Iako nije ponovio prošlogodišnje zlato, u Komarnicu Ludbršku stigli su srebro i bronca. Moramo spomenuti prošlogodišnje prvo zlato za Varaždinsku županiju i to visokih 96 bodova. Pa nakon toga evo i ove godine bili smo jako blizu ponovnog uspjeha, graševina. Berba 21. godina bila je ove godine dekanter ocjenjena visokih 93 bodova. Tako da skoro isti uspjeh, što nam je malo i žao da nije uspjelo, ali evo, na kraju krajeva i ovo je jako, jako veliki uspjeh. Spomenuti još poslije te dvije graševine, znači doslovno sva naša vina koje proizvodimo ocjenjena su na dekanteru i to sivi pinot također srebro, graševina klasik srebro, i rajski rizling, žuti muškat i muškat od Nelza broncom. Kako bi turisti koji sve češće obilaze vinograde u Ludbrškoj okolici imali gdje predahnuti i u miru degustirati vina, odlučio se za nova ulaganja. Ovaj dio sad u kojem se nalazimo, to je novi podrum koji službeno još nije otvoren jer čekamo da završimo i tu košaonicu i malo mjesto za druženje, tako da definitivno idemo u tom turističkom smjeru da probamo što više promovirati i naš kraj i naravno naša vina. Osim njih, u Londonu su nagrađena i vina vinarija Stručić i Makar. Ludbrška vinska cesta privlači sve više ljubitelja prirode i dobrih vina, kao i hodočasnike, budući da ruta Camino Podravine jednim dijelom prolazi kroz ovaj vinogradarski predio. Stoga i udruga vinogradara Trsek, koja tu ima svoje prostorije, planira ovo područje upotpuniti još nekim objektima. Sa gradom Ludbregom i turističkom zajednicom Centar svijeta planiramo izgraditi jedno izletište, odnosno jednu sjenicu veliku gdje bi mogli onda svi gosti koji dođu u posjet k Svetom Vinku sjesti, možda nešto pojesti i tako. Tu su još u planu jedne stepenice koja bi išla od magistrale gore prema tom izletištu, odnosno na Svetom Vinku, ali to radimo, javljamo se na projekt Europske unije zajedno sa gradom, odnosno on je nosioc i turistička zajednica Centar Sveta Ludbrega. Sve veći interes za dolazak i obilazak ludbrških vinograda jedna je i to dobra strana medalje, ali postoji i druga. A to je sve manji broj aktivnih vinogradara, jer parcele su ovdje prilično male, pa tek samo nekoliko vinogradara ima uvjete za veću proizvodnju grožđa, odnosno vina. Neki su u posljednje vrijeme pak svoje kljeti pretvorili u kuće za odmor. Mislim da ih je oko 18 na ludbrškom području, koji sve više ugošćuju goste iz cijele Europe i na dobrom smo nekom tragu, ali to onda je cijena to da je sve manje vinograda. Ja želim svim svojim članovima prvo čestitati na toj upornosti i radu koje oni provode u vinogradu, jer vinograd ne traži gospodara nego slugu. Bez obzira na to, vinograda i vina u Ludbreškom će kraju zasigurno i dalje biti. Jer i u samom središtu ovoga grada, koji se još naziva i centrom svijeta, a sve zbog legende koja kaže da upravo tim mjestom prolaze zemaljski koncentrični krugovi na čijim se obodima nalaze velike svjetske metropole, stoji podsjetnik da na Ludbreg pazi vinogradarka Ludberga, rođena u 12. stoljeću, te da osim četiri poznata elementa, vatre, vode, zemlje i zraka, ovdje postoji i peti, Ludbrško vino. U našoj emisiji ukazivali smo i na problem zapošljavanja i plaćanja sezonaca u poljoprivrednim poslovima. Problem muči i poslodavce koji žele da se uvede više reda kako bi se izbjeglo zapošljavanje na crno. Na potezu su mjerodavni u državi.
Napustio nas je naš dragi kolega i prijatelj, novinar i urednik brojnih enigmatskih časopisa Vjeko Hudolin. Preminuo je nakon duge i teške bolesti u 69. godini. Radio je priloge za niz radijskih i televizijskih emisija o ekologiji, poljoprivredi, enigmatici i etnologiji. A mi ćemo ga posebice pamtiti po reportažama s njegovog novogradiškog područja, koje zajedno sa kolegom snimateljem Vladom Vincetićem radio za Plodove zemlje. Snimka koju ste vidjeli je iz 2013. godine, kada je Vjeko gotovo svaki tjedan za ovu emisiju radio zanimljive reportaže o ljudima i poljoprivredi zapadnog dijela Slavonije. I sam je bio poljoprivrednik, voćar, koji strastveno ekološki uzgajao stare sorte voćaka. Ovime se, poštovani gledatelji, opraštamo od vas. Iduće nedjelje s novim aktualnostima iz poljoprivrede s vama će biti kolegica Sanja Najvrt. Ostanite uz program HRT-a. Srdačan pozdrav!